Dobar dan, draga djeco, danas ćemo razgovarati o ponašanju pješaka u prometu. Svi koji niste, prvo pogledajte moj video o prometu, a zatim krenite gledati ovaj video. Mi možemo započeti. Ja sam vam sagradila jednu prometnicu. Vaš zadatak je prvo reći mi koja je to prometnica. Je li to ulica, je li to cesta ili je to autocesta. Idemo, kako ćeš saznati? Ako nisi siguran odmah, kreneš izbacivati ono što zasigurno misliš da nije. Autocesta. Ima li ovdje više od 2 trake za jedan smjer, ograda pa 2 trake za drugi smjer? Nema. Imamo jednu traku kojom ide auto iz ovoga smjera i jednu traku kojom ide auto iz ovoga smjera. Znači, autocesta nema ni ograde između njih. Dobro. Idemo vidjeti je li to možda cesta. Može. Što je cesta? Cesta je prometnica koja prolazi izvan grada, koja ne prolazi između stambenih zgrada i kuća. Dobro, da vidimo. Ima li ovdje stambenih zgrada? Nema. A ima li kuća? Ima. Ovdje je jedna kuća. Znači da ova prometnica prolazi kroz naselje ili kroz grad, pa bismo rekli da ova prometnica sigurno nije cesta. I posljedno što nam je ostalo je ulica. Bravo. Ova prometnica se zove ulica jer prolazi kroz naselje ili kroz grad. Dobro. Malo smo ponovili što smo učili prije, ali idemo mi sada naučiti nešto novo. Može? Prvo mi recite što sve vidite na ovoj ulici. Idemo vidjeti. Vidimo kuću, rekli smo tako. Vidimo vozila, 2 vozila različita, jedan automobil, jedan bager. Dobro, što još vidimo? Što je ovo? Ovo je kolnik. Kolnikom vozimo različita vozila. Dobro, kolnik. A za koga je ovo? Što je to? Ovo je pješački prijelaz. Ovo je pješački prijelaz. Odlično. Kako još zovemo pješački prijelaz? Zebra. Izvrsno. Kako znaš da se negdje nalazi zebra, da se negdje nalazi pješački prijelaz? Bravo, možeš vidjeti, jel tako, po bijelim linijama koje se nalaze na prometnici. Dobro. Po čemu još? Sjetit se, razgovarali smo prošli sat. Kada si gledao video, promet, što sam rekla? Rekla sam da postoji i još jedan prometni znak plave boje koji te obavještava da se tu nalazi pješački prijelaz i da samo tu smiješ prijeći cestu. Dobro, možemo započeti. Evo ja za početak imam jednog lika koji želi prijeći preko prometnice. Dobro. Gdje bi ona trebala prijeći prometnicu? Ovdje? Ne. Prometnica se ne smije prelaziti tamo gdje nije označen pješački prijelaz. Neki često prelaze ovako prometnicu, ali to je ispravno? Ne. Prometnica se ne smije prelaziti tamo gdje nije označen pješački prijelaz. Pa ćemo ovu našu babušku staviti ispred pješačkog prijelaza ili zebre. Naša babuška nalazi se na ispravnom mjestu, ispred pješačkog prijelaza. Ovdje se nalazi semafor. Ovaj semafor trenutno pokazuje što? Crveno. Smije li babuška krenuti ako je crveno? Ne. Tek kada se upali zeleno. Bravo. Pa pogledaj što se događa. Gasi se crveno, upalilo se zeleno svjetlo na semaforu. Babuška smije krenuti. Zaista smije. Mora i dalje biti oprezna, mora pogledati lijevo ide li neki auto i vidi iz tog smjera da dolazi auto. Ali auto se zaustavio. U redu, babuška gleda desno, još jednom lijevo, auto taj stoji, znači smije krenuti, ali ona i dalje oprezna i gleda ide li neki auto. I prešla je preko prometnice. Izvrsno, babuška je sretno prešla preko prometnice. Dobro. A što kada nema semafora? Što onda? Babuška je prešla, ona je sigurna, a sada imamo jednog robota koji želi prijeći preko kolnika. Dobro. I nema semafora, samo je označen pješački prijelaz. Što on treba činiti? Mora mirno stati, isto kao i babuška,
ispred pješačkog prijelaza, dobro. Pogledati isto kao i ona lijevo, ide li auto, vidi da auto ide i auto se ne zaustavlja, dobro, on čeka. Pogleda desno, ide li auto, lijevo i polako krene kada vidi da nema auta. Pogleda desno, vidi da se auto kreće, ali se bager zaustavlja i nastavlja robot dalje. Izvrsno. Divno. Dobro. To smo naučili, ali tako? Vratimo naš automobil ovdje, bager na početak i nastavimo dalje. Imamo sada malu babušku koja želi prijeći preko prometnice. Je li sigurno da ona sama prelazi preko prometnice? Ne. Kada je tako jako mala, uz nju mora biti netko od starijih u pratnji. Dobro. I sada oni žele prijeći cestu. Žele prijeći preko prometnice. Što trebaju napraviti? Mirno stati, pogledati lijevo ide li auto i vide da auto ide, ali tako? Ali se auto zaustavio. Gledaju desno, lijevo, drže se za ruku i krenule su. I dalje gledaju desno da se uvjere da neće bager krenuti, sve je u redu i sigurno su prešle preko kolnika. Divno. Odlično. A recite mi, gdje se dalje oni trebaju kretati kao pješaci? Naravno, po nogostupu. Pješaci se kreću nogostupom, a vozila se kreću kolnikom. Izvrsno. I to smo naučili. Dobro. Recite mi sada, smije li, na primjer, se ovako nešto dogoditi? Ovo je jedna lopta i robot se igra s loptom. Smije li se to dogoditi? Ne. Na kolniku se ne smijemo igrati. Kolnik služi za kretanje vozila, a ne za našu igru. Dobro? Znači kolnikom se kreću vozila, a pješaci smiju prijeći preko kolnika samo preko pješačkog prijelaza. U redu? Izvrsno. Jako puno toga smo naučili, ali ostalo je još nešto jako zanimljivo. Ovaj naš robot je zapravo robot prometnik. Čemu on služi? Pa ovaj robot prometnik ima jednu jako važnu zadaću. Kada nema semafora ili kada semafor ne radi, a imamo jako puno vozila i stvori se jako velika gužva, onda dođe prometnik kako bi riješio tu gužvu. Što to znači? Roditelji često kaže riješio gužvu, pa se pitate što to znači riješiti. Rješava se zadatak, ili tako? Pa malo neispravan izraz često koristimo, ali zapravo prometnik je tu da regulira promet. Da odredi kada će koja vozila ići u kojem smjeru. Dobro. Sada, mi ćemo staviti našeg prometnika ovdje na pješački prijelaz. Što se ovdje dogodilo? Ovdje zamislite da ima jako puno vozila i pojavilo se jako puno pješaka. Evo imat ćemo jednog slonića koji je isto pješak. Evo vidite. Pozdrav! I oni svi žele prijeći preko pješačkog prijelaza, ali ima jako puno vozila koji se voze ovim kolnikom. I što se dogodi? Što će se sada dogoditi? Došao je prometnik da on sredi stvar, da riješi taj problem, da više ne bude gužve. Dobro. On će biti semafor. Kako će on biti semafor? On nema crvenu, žutu ili zelenu boju, ali pomoću ruku svojih će pokazati tko se kada smije kretati. Pa dobro, gledaj sada. Vi želite prijeći cestu, odnosno kolnik, ispričavam se, vi želite prijeći kolnik, babuška, njezina mala curica i slonić isto žele prijeći preko kolnika. Ali tko vam smeta? Smetaju vam ova vozila, zar ne? Ništa ne brinite, gledajte u prometnika, on će vam reći kada smijete prijeći kolnik. Smijete li vi sada prijeći kolnik? Ne, on gleda u vas i ne da vam, brani vam, raširio je svoje ruke i ne da vam da prijeđete preko kolnika, jasno?
Kada prometnik gleda u tebe, raširi ruke, on tebi brani da prolaziš. Isto tako brani i onima koji su iza tebe, a to su slonić, babuška i njezina curica. Zar ne? Znači vi mirujte. Pješaci, mirno stojite, molim vas. Dobro. Tko se smije kretati? Smiju se kretati. Što se dogodilo? Što je napravio auto? Ozlijedio je prometnika. Zašto se to dogodilo, recite mi? Nije bio oprezan u prometu, zar ne? Ali tko još osim njega nije bio oprezan? Nije bio oprezan i prometnik. Gledao je ravno u vas. Je li to dobro? Ne može on gledati samo u vas. Mora gledati kao i vi kada prilazite pješački prijelaz. Lijevo, desno, lijevo. Kako bi vidio sve što se događa oko njega. Tako i vi kada prilazite pješački prijelaz. Dobro, oba dvojice moraju biti opreznija, zar ne? Tako i vi. Oprezno, pješaci. Oprezno znači sada morate stajati i biti mirni. Kreću se vozila jer im je prometnik dao znak da se oni smiju kretati. Rekao im je možete ići na onu stranu ili možete ići na onu stranu. Svatko je otišao svojim putem. Izvrsno. Nema više vozila, više nema gužve, ne čeka niti jedno vozilo i vrijeme je, ja mislim, da mi prijeđemo preko ovog kolnika, zar ne? Sad ćemo vidjeti što je odlučio prometnik. Kako će on to vas pustiti? Prvo će podići svoje rukice u zrak, diže ruke u zrak, okreće se, spušta ruke i kaže ti izvoli. Njima kaže izvolite na onu stranu, a vama kaže izvolite na ovu stranu. Pa prijeđimo, hajde, koračajte prema nama. Slonić će prijeći i babuška i njezina djevojčica prijeći će držeći se za ruke. Izvrsno. Bravo, dragi moji. Evo ga, danas smo naučili kako se odgovorno ponašati kao pješaci u prometu. Osim toga, vjerujem da ste i naučili kako se pomoću svojih igračaka i ostalih kućnih predmeta možete lijepo zabaviti i usput naučiti. Pozdrav!